Dakle, nije bilo riječi oko rekonstrukcije vlade. Hoće li se o tome danas govoriti u Karlovcu? Nije bilo kao posebna tema, osim što je na kraju su svi koalicijski partneri punu podršku dali predsjedniku vlade u odlučivanju o mogućoj rekonstrukciji na način da predsjednik vlade i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice ima punu podršku vladajućih partnera i da je u tom smislu apsolutno stabilna vladajuća koalicija na način da sam obuhvat, širinu obuhvata rekonstrukcije i rokove, termine same rekonstrukcije odluči predsjednik vlade kao mandatar koji ima, to je posebno naglašeno, punu podršku svih koalicijskih partnera u event, odnosno u samoj rekonstrukciji, kad on za to odluči i u kolikom obuhvatu i za njega stoji sve članice vladajuće koalicije. Je li klub HDZ-a u Saboru jedinstven? Pa pitate to predsjednika kluba. Apsolutno je jedinstvo Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice. To ste vidjeli i u petak na samom glasovanju, a mi danas imamo vrlo široki sastanak zastupnika Hrvatske demokratske zajednice i vlade, zajednički sastanak u Karlovcu poslije podne. I jasno da ćemo raspravljati o svim aspektima i o onima koji smo danas raspravljali na ovoj sastanku vladajuće koalicije i kao priprema kluba za rad ovog idućeg tjedna. Klub je stabilan i ove medijske špekulacije oko nekakve određenog broja zastupnika koji ne bi podržali rekonstrukciju vlade su naklapanja i nikakvog problema nema u funkcioniranju kluba i klub apsolutno podržava vladu i predsjednika vlade. Vidjeli smo već na primjeru Istanbulske konvencije da nije baš bilo jedinstva. Dakle, vi nas uvjeravate da se tako nešto ne može ponoviti? Da. Dakle, kad je u pitanju rad vlade, kad je u pitanju sastav vlade, arhitektura vlade, kako god želite, predsjednik vlade je mandatar, predsjednik vlade predlaže ministre, na njemu je najveća odgovornost i kao predsjednika vlade i kao predsjednika, sada govorim i kao potpredsjednik Hrvatske demokratske zajednice, za rad stranke. Prema tome, njegovo je pravo da bira najbliže suradnike, ocjenjuje njihov rad, njihov doprinos i klub zastupnika će u potpunosti podržati prijedlog predsjednika kad on to odluči. Dakle, mi se sigurno da potencijalna smjena ministrice Tramišak neće biti kamen spoticanja u klubu zastupnika? Nikakva, neće to biti kamen spoticanja. Ako do toga dođe, na premijeru je i tu ima apsolutno slobodne ruke da bira svoj kabinet. To je njegovo pravo i u Hrvatskoj i u svakom drugom demokratskom sustavu i mi ćemo kao klub jasno tu dati punu potporu. Konzultirali se oni s vama kao predsjednikom kluba? Da li se... Konzultira? Da. Predsjednik vlade i sa mnom kao potpredsjednikom stranke i kao predsjednikom kluba se konzultira o svim važnim političkim pitanjima koje su i u nadležnosti Sabora, i u nadležnosti vlade, i u nadležnosti stranke. I ne samo sa mnom, nego prije svega s svojim najužim predsjedništvom, najužim vodstvom stranke o svim bitnim političkim pitanjima. Imamo redovite tjedne, a nekad nekoliko puta tjedne sastanke u kojima odlučujemo o svim strateškim pitanjima i pitanjima koja su važna za funkcioniranje države. Smatrate li vi kao i koalicijski partneri da je došlo vrijeme za osvježenje vlade? Pa, mislim da vam je predsjednik vlade o tome već govorio i najavio da će najvjerojatnije do toga doći, ali će, kao kad sam u pitanju obuhvat, dakle broj i datum on o tome odlučiti, kad utvrdi, kad odluči i o novim ministrima i onima koji će zamijeniti. Danas ćemo u Karlovcu razgovarati o svim temama,
i o rekonstrukciji. O tome ćemo na predsjedničku stranke koja je prijedloga. Mi donijeti stav kada će nas predsjednik upoznati kako i na koji način će se odvijati taj njegov stav, a i naš stav o možebitnoj rekonstrukciji.